Sutra je mlad mjesec u jarcu. Ovo nije običan mlad mjesec, ovo je trenutak kada se ne sanja glasno. Već se donosi odluka. Jarac ne reaguje na želje koje dolaze iz nesigurnosti. On reaguje na unutrašnju zrelost, na jasnoću, na spremnost da preuzmemo odgovornost za ono što želimo. Zato je energija ovog mladog mjeseca tiha, stabilna, ali izuzetno snažna. Ako ste spremni da nešto u svom životu zaista pokrenete, ovo je pravi trenutak. Prije nego što započnete, važno je da razumijete jedno. Želja se ne ostvaruje zato što je izgovorena. Ona se ostvaruje kada se uskladi sa onim što želimo. Jarac je znak strukture, a voli strukturu. Zato ćemo ovaj ritual raditi smireno, bez drame, bez molbi, bez sumnje. Priprema. Pronađite mirno mjesto. Isključite sve što vam odvlači pažnju. Sjednite udobno ili stanite stabilno sa stopalima na podu. Udahnite polako. I izdahnite još sporije. Ponovite to nekoliko puta, dok osjetite da se tijelo smiruje. Jarac počinje od tijela. Kada je tijelo mirno, ga prati. NLP korak 1. Stanje uma. Sada, obratite pažnju na svoj unutrašnji glas. Ne pokušavajte da ga mijenjate. Samo slušajte. Ako primijetite sumnju, nemojte se boriti protiv nje. Samo recite u sebi: sada biram drugačije. Ova rečenica u NLP jeziku daje umu signal izbora, a voli izbor. Korak 2. Jedna želja. Sada odaberite jednu želju. Samo jednu. Ne više. Jarac ne voli rasipanje energije. Neka ta želja bude nešto što želite graditi. Ne nešto od čega želite pobjeći. Primjeri. Ne govorite: ne želim više strah. Već: biram unutrašnju sigurnost. Ne govorite: ne želim probleme s novcem. Već: biram stabilnost i povjerenje u sebe. NLP korak 3. Jezik uma. Sada izgovorite želju u sadašnjem trenutku. Ne kao san, ne kao molbu, već kao unutrašnju odluku. U sebi recite: spreman sam za ovu promjenu. Spreman sam da ovo postane dio mog života. Prihvatam odgovornost za ovaj cilj. Ove rečenice aktiviraju NLP princip identiteta. Tada ne vidi želju kao nešto s polja, već kao dio vas. Korak 4. Vizualizacija bez napora. Sada, ne zamišljajte detalje, ne zamišljajte kako. Samo osjetite kakav je osjećaj kada je ta želja dio vašeg života. Mir, stabilnost, olakšanje, samopouzdanje. Zadržite taj osjećaj nekoliko trenutaka. Pamti osjećaje, ne slike. NLP korak 5. Sidro. Sada, dok osjećate taj mir, lagano pritisnite palac i kažiprst. Samo na trenutak. Ovo je NLP sidro. Povezuje taj dodir sa stanjem koje sada osjećate. Kasnije, kada osjetite sumnju, možete ponoviti taj pokret. I podsjetiti na stanje sigurnosti. Zatvaranje rituala. Sada u sebi recite: ovo je posađeno. Ne forsiram. Dajem vremenu da radi za mene. Jarac poštuje strpljenje i nagrađuje dosljednost.
Mlad mjesec u jarcu ne donosi čuda preko noći. On donosi temelje. Ako ste večeras ili sutra osjetili mir, ako ste osjetili unutrašnju stabilnost, ritual je već uspio. Jer kada je podešen, život sam počinje da se pomjera. Bez borbe, bez haosa, korak po korak. I zapamtite, želje se ne ostvaruju slučajno. One se ostvaruju kada ste spremni da postanete osoba koja ih može nositi.